Kako kupiti kriptovalute u 5 minuta bez KYC-a? Jedna od najpopularnijih mjenjačnica na svijetu, mjenjačnica koju mnogi koriste, mjenjačnica koju i vi vjerojatno koristite, ima napokon velike vijesti, nema više KYC-a do određene razine i tim ćemo se baviti u ovome videu. Ako nemate nalog na mjenjačnici MEXC, naravno link vas čeka dolje u opisu ovoga videa, trenutno imate i 0% buy fee kad pomoću USDT-a kupujete, imate 0% naknadnu, isto dobro, međutim ovo će biti zanimljiva priča za sve one koji možda ne žele ipak davati svoju osobnu jer ko mi dijeli podatke i tako dalje i tako dalje. Evo sada do određene razine, znači par desetaka tisuća dolara, ako ste igrač u ovome svijetu koji kupuje, prodaje kriptovalute, a da su to iznosi do par desetaka tisuća dolara, neće vas nitko tražiti KYC na ovoj velikoj mjenjačnici, a imaju skoro sve projekte i koje mi pratimo i koje vjerojatno vi pratite, apsolutno je sve ulistano, ne morate čekati jednog dana kad će to izaći na Binance, pa ću ja onda kupovati. Ono što bi svakako htio napomenuti ovdje, naravno da ništa ovdje nije, sad ću vam pokazati što želim da pričamo, međutim želim vam reći, ništa na ovom kanalu nije bilo, nije i neće biti financijski niti kripto savjet. Kripto tržište je rizično, ljudi, vi ste osoba koja stišće zelenu tipku buy, vi ste osoba koja stišće crvenu tipku sell, radite što god želite na ovome svijetu i sami donosite vaše odluke, molim vas lijepo, ako tražite savjet na pogrešnom ste mjestu. Jedno što vam ja mogu savjetovati je da odmah sada stavite tu dolje jedan jedini like da podržite ovaj kanal i naravno ako ste novi da se subscribe-ate. Ovo će vam biti neizostavna stanica u ovome ludome ciklusu za koji svi vjerujemo da će se uskoro dogoditi. Cirkusu. By the way, ako ste Jumbo član kanala, večeras u 8 sati 30 minuta vidimo se, live streamovi samo za Jumbo članove, skoro svaku večer istražujemo, njuškamo samo naše projekte, šta kopamo, biti će večeras jako zanimljivo, već sam spremio jako, jako puno zanimljivih tema. Međutim, ovo je ipak tema za početnike, znači KYC, želite izbjeći slikanje sa osobnom, želite izbjeći da ono vrtite glavom i tako dalje, svakako proces je najjednostavniji mogući. Korak broj 1, link vas čeka dolje u opisu videa ili u pinanom komentaru, znači link za mjenjačnicu MEXC. Korak 2, dovoljan vam je e-mail, napravite si nalog, znači nalog. Korak broj 3, viza kartica. Ja vas molim od srca, ako ste već koristili vizu koju ćete ovdje koristiti na svom MEXC nalogu, koji drugi, možete imati 2, 3, 4, 5, koliko god želite naloga možete imati na MEXC-u, čisto da znate. Naprimjer, napravite jedan nalog na kojem slažete mimove, na drugom nalogu kupujete nešto drugo, imate portfelj za ovo, portfelj zona visokog rizika kao što imamo mi ovdje u našem na BMC gdje radimo pisane istrage, pisane tekstove, tamo nam je zona visokog rizika. Naprimjer, možete razdvajati portfelje, možete imati nekoliko mjenjačnica. Najvažnija stvar vam je da ne upadnete u problem ako ste već na jednom nalogu, na prvom nalogu MEXC koristili vizu, kad otvorite drugi sa nekim drugim emailom, nemojte koristiti istu vizu, koristite neku drugu. Eto ga. Korak broj 4, najvažniji korak nakon što ste kupili kriptovalute, pomoću 1-2 klika ipak to prebacite na kriptonovčanik, znači ako mislite biti ozbiljan kripto investitor, bilo bi dobro ipak da imate novčanik. Majstor, znate kako majstor, čekaj da vam pokažem, znači ovaj radi na gradilištu i mora imati level, mora imati ovo, mora imati metar, mora imati ono zamiješati beton i tako dalje. Tako i vi, ako ste u kriptu, ako ste ozbiljan investitor, trebate si nabaviti neki kripto novčanik koji ćete kupiti, na tržištu ih je stvarno jako puno, odaberite što želite, što vama najviše odgovara i to bi bilo to. MEXC, 0% naknada, no KYC, link vas čeka dolje. A mi se naravno vidimo u 8.30 večeras ako ste Jumbo član, a kad kliknete ovdje idete direktno na naš portal da vidite što ima i tamo od vijesti, pogledajte ovdje na kanalu neke zaostatke, upalite taj like, prokomentirajte dolje ako što želite, ostavite neko vaše mišljenje, mi se vidimo uskoro.